U poslednje tri decenije na mjestu predsjednika bila su samo tri čovjeka, sva trojica kandidati Demokratske partije socijalista. Momir Bulatović je Crnu Goru vodio u dva mandata do 1998. kada ga je u predsjedničkoj trci pobjedio partijski kolega Milo Đukanović. Predsjednička vladavina Đukanovića završila se u jednom mandatu. Njega je 2003. na toj poziciji zamijenio opet partijski kolega Filip Vujanović, koji u fotelji šefa države broji već treći mandat ili 15 godina. Crna Gora naredne godine bira novog predsjednika i najveće interesovanje javnosti izaziva pitanje ko će na sedmim predsjedničkim izborima od uvođenja višepartijskog sistema predstavljati Demokratsku partiju socijalista. Da li će Đukanović ući u svoju drugu predsjedničku trku? U DPS-u još nisu donijeli odluku, iako je sam Đukanović početkom novembra kazao da će se predsjedništvo o tome izjasniti u drugoj polovini novembra. On tada nije isključio mogućnost da se kandiduje. Ako u nekom trenutku postoje opravdani razlozi za neki angažman, znate, kao čovjek koji je već dao 27-8 godina državnim poslovima, dakle, ne znam šta bih sada mogao da stavim ispred toga. Od odluke do danas ipak ništa. Iz DPS-a odgovaraju da je u toku postupak predlaganja imena kandidata koji podrazumijeva čitav niz koraka od mjesnih odbora preko opštinskih organizacija. Od prispjelih prijedloga uži izbor će napraviti predsjedništvo stranke, a konačnu odluku donosi glavni odbor. U DPS-u očekuje da će taj posao biti gotov do kraja godine. Kako nezvanično saznajemo, mjesni odbor i dalje na poziciji broj 1 najradije vide Đukanovića. Kao svog zamjenika još početkom godine promovisao ga je i aktuelni predsjednik. Kada bude se razmišljalo o kandidatima za novog predsjednika, on bude razgovarao sa mnom, da ću naravno da preporučim da bude kandidat u ime DPS-a. I u manjem koalicijonom partneru socijaldemokratama smatraju da je Milo Đukanović najbolji kandidat koga bi DPS mogao predložiti. To je prije desetak dana kazao predsjednik stranke Ivan Brajović. Iznenađenjem bi se mogao nazvati stav lidera bošnjačke stranke Rafeta Husovića, koji je kazao da bi bilo ljekovito predložiti nestranačku ličnost za kandidata koji će pobijediti. Ako se procijeni da takvog nema, onda je moguća Đukanovićeva kandidatura, objasnio je Husović. Predsjednik Skupštine Ivan Brajović najavio je da će predsjedničke izbore raspisati do 22. decembra kako bi bili održani na proljeće naredne godine.